Danas se sjećamo Ante Starčevića i kao Hrvatski sabor iskazivat ćemo i dalje poštovanje tim ljudima koji su obilježili našu povijest. To je vrlo važno zbog mlađih naraštaja koji ne znaju puno o tome, koji Hrvatsku državu uzimaju kao datost, a zaista nije bio lagani put do ovih ciljeva koje smo ostvarili danas i kada imamo zaista svoju samostalnu, demokratsku, slobodnu i neovisnu. Možda malo oko izbornih jedinica. Jučer je premijer rekao kako će se zadržati koncept 10 izbornih jedinica 14 zastupnika, no neke stvari će se ipak modificirati. Jel se to odnosi u prvom redu na grad Zagreb? A ne mogu vam puno. Danas imamo sastanak sa koalicijskim partnerima gdje ćemo i njima predočiti ono što smo jučer kao prijedlog osmislili i donijeli. Da, radi se i dalje o sustavu od 10 izbornih jedinica u kojima će se birati 14 zastupnica, odnosno zastupnika. Došlo je do određenih modifikacija kako bismo ispunili onaj zahtjev Ustavnog suda, a to je da svaki glas bude jednako vrijedan, jednako težak. Sada su odstupanja bila velika, prelazila su pred 5%, a ovaj model predviđa da neće biti većih odstupanja, odnosno će ona biti maksimalno do 3%. Tako da smo ispunili zahtjev Ustavnog suda, pritom isto tako vodili računa i o tome da što veći broj županija bude u okvirima, dakle da budu jedinstvene u okvirima izbornih jedinica. Hoće li Zagreb biti podijeljen na 3 umjesto na 4, ili to taj dio koji se isto Pa još malo vas molim da sačekate, ne bi bilo korektno da javno govorimo prije nego što predstavimo prijedlog našim koalicijskim partnerima, ali da, vodili smo računa da zaista taj prijedlog bude u skladu sa onim što traži Ustavni sud, da bude pravedan model i da mu niko ne može prigovarati. Vi ste 2020. bili nositelj u drugoj izbornoj, tako je, da. Bili to bilo opet ove godine tako? Pa gdje je još to, to je još daleko. Još sačekajmo, sada radimo na ovome što je tražio Ustavni sud. Dakle, danas koalicijski partneri, nakon toga taj prijedlog ide u javnu raspravu, doći će u Hrvatski sabor, o njemu ćemo voditi raspravu i na odborima i na plenarnoj sjednici i u prvom i u drugom čitanju. Dakle, bit će dovoljno vremena da svi iskažu svoj stav oko tog prijedloga i vjerujem u demokratskoj raspravi, demokratskoj proceduri da ćemo doći do kvalitetnih rješenja. Ove kritike oporbe koje smo sad čuli da je ovakav način rada netransparentan i u stvari da HDZ prekraj izborne kako njima paše? Pa ne. Oporba vrši pritisak što je sasvim legitimno u parlamentarnom životu, međutim oni bi htjeli da se donese sustav kakav njima odgovara. Optužuju HDZ da činimo nešto što nije korektno, međutim idemo u minimalne modifikacije koje su nužne da bismo ispunili zahtjev Ustavnog suda, a meni se čini da bi oni prekrojili Hrvatsku tako kako njima odgovara, pritom optužujući HDZ da to čini. Dakle, idemo stati na loptu, predstaviti svoje prijedloge i oporba izišla sa svojim prijedlozima. Možda bi bilo dobro da iziđu i oni sa nekim jedinstvenim prijedlogom, pa da onda vidimo da li smo blizu ili smo daleko. Oni su predlagali da pojedini oporbeni stručnjaci koji oni predlože sudjeluju u... Ne, oni su do sada izlazili s različitim prijedlozima. Vidio sam da je bilo prijedloga da se Hrvatska podeli na 6 izbornih jedinica, to bi bio neki regionalni model koji nama nije prihvatljiv. Bilo je onih koji zastupaju stav da bi Hrvatska trebala biti jedna izborna jedinica. Čini mi se da oporba u ovome trenutku više govori o formi nego o samom sadržaju, pa onda kroz tu formu vrši pritisak, ali bilo bi dobro da iziđu s jedinstvenim prijedlogom pa da vidimo što oni u stvari žele. Sutra bi trebala biti predstavljena i porezna reforma. Kako gledate vezano za ukidanje prireza, nove kritike koje dolaze iz pojedinih gradova, da im se time sapuna daska, ali i kritike predsjednika Milanovića da je to nešto što se ne bi trebalo raditi preko noći? Pa ne znam kako to misli predsjednik preko noći, kad zakon bi trebao stupiti na snagu 1. siječnja. Dakle, to je neka jako duga noć koja traje od svibnja pa do siječnja. Dakle, ne radi se ni o čemu što će biti žurno, nego će biti sasvim dovoljno vremena da se svi za to pripreme. A što se tiče prireza, vrlo jasno je objašnjeno da će se one jedinice lokalne samouprave koje to žele moći kompenzirati gubitak prihoda od prireza kroz porez na dohodak. Dakle, bit će različita stopa poreza na dohodak i tu će se i gradovi i općine moći na određeni način natjecati tko ima nižu stopu poreza na dohodak, jer će to onda izravno ići na ruku građanima koji će imati veće plaće. Cijela ideja
ovog prijedloga je da se građanima osigura da imaju veća primanja, veće neto iznose, i vlada sa svoje strane, odnosno državna razina, će to osigurati kroz osobne odbitke i kroz mirovinske doprinose koje će kompenzirati, dakle, sa proračunskim sredstvima, a lokalne jedinice moći će to činiti kroz porez na dohodak. Dakle, vrlo korektno što se mene barem tiče. Hvala.